Zadatak je smiješni ljudska sudba. Ljudski život. Snoviđenje strašno. Čovjek izgnat iz vrata čudestva. On sam sobom čudo sočinjava. Čovjek bačen na burnu brežinu, tajnom rukom smjeloga slučaja, siromašan, bez nadziratelja, pod vlijanjem tajnoga promisla, on se sjeća prve svoje slave, on snijeva presretnje, blaženstvo. Al njegovi snovi i sjećanja kriju mu se jako od pogleda, bježe hitro u tamnim vrstama, u ljetopis opširni vječnosti. Samo što mu tamnijem prolaskom trag žalosti na dušu ostave, te se trza badava iz lanca da za sobom pronikne mračnost. Čovjek, bačen pod oblačnu sferu, primalo ovdje oba začatija, jel mu ovdje dvostruka koljevka, jel mu zemlja tvorcem određena, za nakazu kakvu tajnstvenu, al nagradu burnu i vremenu, al rasadnik duhovnog blaženstva. Ovo je najviša tajna i duhovne najstrašnije bure. Ovoga su u grobu ključevi. U vremenu i burnom žilištu čovjeku je sreća nepoznata. Prava sreća za kom vječno trči, on joj ne zna mjere ni granice. Što se više k vrhu slave penje, to je viši sreće neprijatelj. Naša zemlja, mati miliona, sina jednog, ne može vjenčat srećom.